Evo ovako, gradonačelniče, znamo da je bila neprospavana noć, teška noć. Kakva saznanja imate, kako je stanje u Bosanskom Brodu? Ono što smo danas dobili informaciju od samih vlasnika rafinerije, da se stanje normalizira i da bi sutra trebalo početi s radom. Znači da se ipak situacija popravlja. Što se desilo na sastanku o rješavanju zraka gdje je sudjelovala predsjednica i ruski veleposlanik? Pa ovo je bio danas sastanak, ja bih rekao, na najvišem nivou. Znači, bila je predsjednica naše države sa generalnim direktorom Zarubrježeta, bio je tu i naš, odnosno ruski veleposlanik Azimov, direktor Optime, tako da to je jedna visoka razina, u stvari najviša razina koja se mogla sastati osim Putina. Saznali smo neke nove stvari koje nismo dosta znali. Znači, problem je bio u cijeni plina koji bi se isporučivao sa hrvatske strane prema Bosanskom Brodu. Akteri su dobili rok od 2 mjeseca da se uspiju usaglasiti, dogovoriti i da krene komunikacija. Nakon toga je bio sastanak s udrugama, šta udruge kažu? Pa gledajte, udruge pokušavaju riješiti problem preko noći, što je u biti nemoguće, to pokazuje ovih 10 godina borbe znači zrak u gradu Slavonskom Brodu. Ono što ja mogu reći da je ovo ipak obećavajući sastanak, jer smo danas saznali neke stvari koje nismo znali. Znači, zaočekivati je da bi uskoro, ako bude dobre volje, pogotovo ovdje mislim da se u našim rukama, ako bude dobre volje, moglo se riješiti pitanje plinifikacije rafinerije Bosanski Brod. Hvala vam. Hvala i vama.